Nakon završetka Prvog svjetskog rata činilo se da će stvaranje Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca koristiti svim njezinim članicama. Nova se država odmah morala suočiti s neriješenim problemima granica, unutarnjim uređenjem, ekonomskim i vojnim pitanjima. Valjalo je provesti izbore, izabrati parlamentarnu skupštinu i izglasati ustav. Na blagdan Svetoga Vida 28. lipnja 1921. izglasan je prvi ustav nove države, prigodno nazvan Vidovdanskim. Svemu su prethodile dugotrajne razmirice oko toga treba li nova država biti republika ili monarhija. Pribičevićeva demokratska i Pašićeva radikalna stranka zauzimale su se za centralističku koncepciju uređenja. S druge strane, Stjepan Radić i njegova izbornom voljom hrvatskog biračkog tijela najjača hrvatska stranka bili su u oštroj opoziciji režimu, zagovarajući republikansko uređenje. Zajedno s drugim strankama osnovali su Hrvatski blok, osporavajući Ustavotvornoj skupštini da donosi ustav i za Hrvatsku. Prije donošenja ustava njezini su zastupnici odbili položiti prisegu kralju i sudjelovati u radu. Komunistička partija Jugoslavije nije sudjelovala u donošenju ustava jer joj je obznanom zabranjena svaka politička djelatnost. Ustav je na kraju donesen s 233 glasa za i 35 protiv, dok je 161 zastupnik bio odsutan, što je obična natpolovična većina. Bilo je to suprotno odredbama Krfske deklaracije i odlukama Narodnog vijeća SHS, koje su za takvu važnu odluku tražile kvalificiranu većinu. Ustav je tako ozakonio monarhijski oblik vladavine i ograničeni parlamentarizam, te promaknuo načela unitarizma i centralizma. Ukinute su povijesne pokrajine, a država je podijeljena na 33 oblasti. Vlast je pojačala represiju. U javnom životu nastupile su restrikcije i zabrane, pa je među ostalim s repertoara skinuta Galicija u kojoj je Krleža kritički progovorio o ondašnjoj stvarnosti. Vidovdanski ustav važio je do 6. siječnja 1929. kada je kralj Aleksandar uveo diktaturu, koja je formalizirana oktroiranim ustavom 2 godine poslije.